pa ćemo da pogodiš ko smo. Sreli smo se mi prije, nije ovo prvi put. O, da. Jel se sjećaš sad? Sjećam, kad sam vam ja bio onaj... Matičar. Kad sam bio matičar. Jo, znaš šta je još dobro bilo? Dali ste mi koljenicu, vel? Da, pa ej! Zovem se da si album otpjevao. O, pa uzao bi vam cijelo tele bez repa. A kako nam je u braku, pa? Nego šta? Nego od ljubavi. Od ljubavi. Ljubavi. Ljubavi.